Pojavila se priča da će Bitcoin majnjari ugasiti svoje majnjare, da će ugroziti opstojnost Bitcoina zato jer im se ne isplati više majnati, treba im cijena od 80.000 da bi oni bili na nuli. I zato je ovo važno da vam pokažem neke zanimljive podatke. Ostanite, vraćamo se za 9 sekunde. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu, ali morate znati, na ovom kanalu govorim samo svoje vlastito mišljenje i ništa ovdje se ne smije shvatiti kao financijski ili kripto savjet, jer ja nisam financijski, niti kripto savjet, ni kripto tržište je rizično i sami za sebe morate donositi odluke. Hvala vam najljepša svima. Pojavila se priča opet da će Bitcoin majnjari ugasiti svoje majnjare, jer ljudima se više ne isplati majnati Bitcoin, da bi oni bili na nuli, kažu izračuni neki da bi trebalo cijena Bitcoina biti na nekih 80 tisuća i zato vam želim pokazati nešto prije nego što se prebacimo na to nešto. Samo ću vam napomenuti www.cryptoteme.io, naš portal, trudimo se svakodnevno, ispratite tamo svaki dan, u nekoliko puta u danu, najnovije kripto vijesti. Hvala vam najljepša svima, a sada idemo pogledati, ista priča je bila, 2012. godine dolazi Bitcoin halving, gotovo je, ugasit će svi majnere, nikom se to ne isplati i imamo hash rate nakon toga, lagana, lagana eksplozija. Onda idemo dalje, 2016. godina Bitcoin halving, ova, ova bijela linija što ide, to vam je trenutak kad je bio Bitcoin halving, svi su pričali, gotovo ne isplati se minerima, Bitcoin će propasti, nemamo pomoći i tako dalje. Evo pogledajte hash rate nakon Bitcoin halvinga 2016. godine. Onda idemo 2020. godina, Bitcoin halving isto tako gotovo pašće, ugasit će svi majnere, nema šanse, više se ne isplati nikome, kako da se ikom isplati i tako dalje. Pogledajte i sami šta se dogodilo. I sada dolazimo do 2024. godine, halving je iza nas, sve vam je jasno da li će se ova tendencija nastaviti, nemam pojma, ali osobno mislim da nema apsolutno nikakve panike jer povijest nas je naučila da su svaki puta do sada svi ovi su tvrdili da je kraj bili u krivu i ja osobno vjerujem da će biti u krivu i ovaj puta. Provjerite najnove vijesti i vidimo se uskoro. Veliki pozdrav!